Prije postavljane pelene nepokretnoj osobi toplom vodom i blagim šamponom oprati i posušiti urogenitalnu regiju, te ukoliko je potrebno, dijelove koji se pregibaju natalkati dječjim puderom, blago posutim po koži. Na radna kolica pripremiti potreban materijal, rukavice i pelene, navući odgovarajuće rukavice te skinuti pokrivač. Okrenuti korisnika na bočnu stranu s jednom rukom ispod boka, drugom rukom ispod gornjeg dijela leđa, te nogama se nasloniti na krevet i ne savijati svoja leđa. Drugi njegovatelj drži korisnika u bočnom položaju. Pelenu koju smo prethodno savili po dužini postaviti ispod sjedalnog dijela prema sredini leđa. Dok namještamo pelenu, pazimo da nema napora. Vraćamo korisnika u ležeći položaj. Noge mu savijamo u koljenima. Prednjim dijelom pelene pokrivamo intimnu regiju i pelene sa leđnog dijela vraćamo prema trbuhu i s obje strane pelenu fiksiramo samoljepljivim trakicama. Nakon završene radnje skidamo rukavice, ruke peremo, potom dezinfikujemo.